Više od polovine stanovništva Velike Britanije reklo da izlasku iz Europske unije, što na to kažu Vinkovčani. Uoči obilježavanja Dana hrvatske državnosti čestitke građanima uputio predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner, žiteljima Vukovarsko-srijemske županije župan Božo Galić. Tomislav Karamarko nije blefirao, imao je dovoljno ruku za preslagivanje parlamentarne većine. Za Vinkovačku televiziju izjavio nezavisni saborski zastupnik Ivica Mišić. Toplinski val nad Ravnicom. Liječnici upozoravaju na oprez. Izbjegavajte sunce, pijte dovoljno tekućine, kronični bolesnici, pridržavajte se terapije. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Više od polovine stanovništva Velike Britanije, točnije njih 51,9%, jasno i glasno je izreklo da izlasku iz zajednice zvane Europska unija, i to nakon gotovo više od 40 godina zajedničkog života s ostatkom Europe. Za Brexit su najviše bili u Engleskoj i Walesu, dok su Škotska, Sjeverna Irska i London podržali ostanak. Čini se da na njemačku kancelarku Angelu Merkel pada veliki dio krivnje i odgovornosti zbog odustajanja Velike Britanije od zajedničkog evropskog života izazvanog zbog politike otvorenih vrata migrantima. Jasno je da ovim činom europska slika više neće biti ista. Ministar vanjskih poslova Miro Kovač ocjenjuje da ishod britanskog referenduma ne bi trebao imati značajnije gospodarske ili političke posljedice po Hrvatsku. Istaknuo je kako Hrvatska nije toliko gospodarski vezana za Britaniju. Trgovinska razmjena između dvije zemlje iznosi 1/10 trgovinske razmjene koju Hrvatska ima sa Slovenijom, Njemačkom ili Italijom. Nema tu nekih većih ekonomskih posljedica, tvrdi ministar Kovač. Kada se upita građane na ovu temu, posebnih odgovora nema. Ko van da ide? Britanci. Ne bavim se politikom. Dobro. U povodu treće godišnjice Hrvatske, kako je ušla u Europsku uniju, što smo napravili? Ne zanima me politika. Joj, ne pratim politiku, nemam pojma stvarno ništa. Niti me baš to nešto zanima puno. Treća godišnjica kako je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Nemam komentara, isto stvarno nemam šta reći. I tako prolazi tema izlaska Velike Britanije kod nas, dok svi svjetski mediji bruje o njenom odcjepljenju. Jasno je da narodu, ukoliko nema koristi od ove teme informacija, ni ne pridaje pozornosti nečemu što se od nas događa udaljeno miljama kilometara. No u tu istu obitelj iz koje izlazi Velika Britanija, Hrvatska je pristupila 1. srpnja 2013. godine. Još malo i prolazi treća godina našeg punopravnog članstva kao 28. zemlja članica. Što je Hrvatska ostvarila pristupom u Europsku zajednicu u ove tri godine? Kad nemamo prave države, onda dosta smo dobili. Pa ne znam, stvarno. Ne znam, ne bih znao reći. Ne pratiš naš put u Europskoj uniji? Pa ne pratim, ali to bi vjerojatno trebao znati netko ko je informiran o pristupnim fondovima i koliko je izvučeno. Građanima je doista nejasna cijela priča oko mogućnosti Hrvatske u Europskoj uniji. Hrvatska je pristupom u Uniju na raspolaganju imala znatna financijska sredstva. U prvih 6 mjeseci članstva iz kohezijskog i strukturnih fondova 687,5 milijuna eura, dok je u europski proračun trebala uplatiti 267,7 milijuna eura. U idućim godinama članstva sredstva se postupno povećavaju. Stabilno zemlja jača, što je bitno s obzirom na naše okruženje. Hrvatska će unutar Unije lakše promicati svoje interese. Postaje sastavnim dijelom unutarnjeg tržišta Europske unije, čime će se olakšati izvoz hrvatskih proizvoda na tržište s oko 500 milijuna potrošača. To je samo dijelić mogućnosti koje Hrvatska, neki tvrde, je iskoristila, neki pak da je mogla i puno više od realiziranog. A što kažete vi? A ništa ne kažem. Ništa. Šta će to znači za budućnost Europske unije, ne znam. Sigurno da će se odnosi promijeniti. Sad u kojem smjeru? Ne znam, nemam odgovor iskreno. Trenutna politička slika u Hrvatskoj svakako je odraz stanja zemlje kao članice Europske unije, čiji građani nisu posebno upoznati s mogućnostima koje nam se nude, a utoliko ne mogu sudjelovati u izvlačenju financijskih sredstava. S obzirom na ovo što se događa u vladi, ova sva kriza na vlasti, mislim da smo puno više mogli, žalosno što nije iskorišteno puno više od iz fondova iz Europske unije i da daleko kaskamo iza drugih zemalja, kao recimo što je primjer Mađarska,
koja daleko više projekata ima nego mi. Iako se puno priča i sluša o mogućnostima koje daje Europska unija, pa čak i o realiziranim projektima, primjerice u Vukovarsko-srijemskoj županiji koji su novce povukli iz različitih fondova, i dalje cijela priča ostaje nejasna. Treba li uopće brinuti što je situacija tako zamršena i kod građana nezainteresirana, ili pak ne, jer postavlja se pitanje, je li izlazak Velike Britanije početak kraja zajednice Europske unije? Predsjednik Hrvatskog sabora, akademik Željko Reiner, u svoje osobno ime i u ime Hrvatskog sabora čestitao je građanima Hrvatske Dan državnosti, podsjetivši kako je 25. lipnja 1991. bio povijesni dan za našu domovinu, kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti i deklaraciju o proglašenju samostalne i suverene Republike Hrvatske. Reiner je istaknuo kako se trebamo prisjetiti branitelja, pogotovo onih koji su živote dali za slobodu Hrvatske, i ostati im vječno zahvalni. Proteklih 25 godina Hrvatska se razvila u modernu europsku državu, postala članicom NATO-a i 28. članicom Europske unije. Danas su pred nama novi izazovi, ponajviše oni gospodarske, ali i političke prirode. Na svima je nama da u ovome turbulentnom i nesigurnom vremenu, upravo radi opravdanja žrtve naših predaka i osobito branitelja iz Domovinskog rata, imamo dovoljno razboritosti i ustrajnosti da uspješno odgovorimo na njih te učinimo Hrvatsku zemljom bolje budućnosti za sve njezine građane, poručio je Reiner u povodu Dana državnosti. A u povodu Dana državnosti čestitke svim žiteljima Vukovarsko-srijemske županije uputio je župan Božo Galić. Na dan 25. lipnja 1991. godine Sabor Republike Hrvatske donio je ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, proglašavajući Republiku Hrvatsku samostalnom i neovisnom državom. Slaveći s ponosom ovaj dan s posebnim pijetetom zahvaljujemo se svim onima koji su sudjelovali u obrani samostalne i suverene Republike Hrvatske i našim poginulim hrvatskim braniteljima koji su u svojom žrtvom pridonijeli da danas možemo biti u slobodnoj Hrvatskoj, punopravnoj članici Europske unije. Tim povodom ispred Vukovarsko-srijemske županije u svoje osobno ime svim građankama i građanima Vukovarsko-srijemske županije i cijele Hrvatske upućujem iskrene čestitke i želim sretan Dan državnosti. Stoji u čestici župana Bože Galića. Dakako, hrvatske borbe za slobodu i dana kada je Hrvatska proglasila samostalnost, dobro se sjećaju i Vinkovčani. Evo kako naši sugrađani komentiraju nadolazeći državni praznik. Za mnoge građane 25. lipnja 1991. godine, kad je donesena ustavna odluka o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, bio je dosanjani dan ponosa i slave. To je veliki praznik za cijelu Hrvatsku. Svima nam je drago da smo svoju državu dobili i samostalnost. To je najbitnije sad. Kako će stanje biti dalje, to sve zavisi od nas. A trenutno hrvatsko stanje je takvo da se o svemu danas razmišlja više nego o ovom državnom prazniku. A ne bi o tome. Teško je biti ponosan u vrijeme u kojem se političari svađaju za vlast, a mladi pune autobuse prema Irskoj. Se nemam posla, to je najbitnije što nam mladi ljudi i školovani kadar odlazi iz Hrvatske države. To je najveći problem ove države. Politička situacija mi nije nikakva, pa mi onda ni taj dan državnosti ništa više posebno ne predstavlja. Kakva bi tek Hrvatska država bila braniteljima koji su dali život za nju da je vide danas? Katastrofa, užas je, žalosno. Za čeg su mladi izginuli, za čeg se borilo, ovo je ajno. Je li ovo Hrvatska kako su branitelji sanjali, izražali? Ja mislim da nije. Inače, Dan državnosti obilježava se 25. lipnja od 2001. godine. Dotad se, podsjetimo, obilježavao 30. svibnja, što je pak spomendan konstituiranja prvog višestranačkog sabora 1990. godine, što danas obilježavamo kao Dan Hrvatskog sabora. Stoga ne čudi da poneki građani nisu sigurni koji praznik obilježavamo. Znate li što obilježavamo sutra? Ne znam. Dan državnosti. Dan državnosti Republike Hrvatske i ove će godine biti obilježen polaganjem vijenaca na grobljima u znak sjećanja na sve hrvatske branitelje koji su 1991. godine i u sljedećim ratnim godinama dali život za Hrvatsku. Njima u spomen kao i u spomen na borbu za samostalnost građani će izvjesiti hrvatske zastave, no zaočekivati je u znatno manjoj mjeri nego nekih prijašnjih godina.
Tomislav Karamarko nije blefirao, imao je dovoljno ruku za preslagivanje vlade, rekao je to nezavisni saborski zastupnik Ivica Mišić, gostujući sinoć na Vinkovačkoj televiziji u emisiji Aktualno. Njegove riječi potvrdio je i saborski zastupnik HDZ-a Stevo Culej. Većina se mogla presložiti, možda takva vlada ne bi potrajala dugo, ali to bi bilo kretanje u nešto novo, kazao je Mišić. Ponovio je svoje mišljenje da novi izbori koji se trebaju održati najkasnije u rujnu neće donijeti ništa novoga u omjeru snaga. Mišić je ustvrdio kako Karamarko nije imao komfor u vladi i po pitanju svega što se događalo pita se zašto se nije drukčije reagiralo. Ovako je tvrdi nanesena velika šteta Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Mišić je ponovio, Karamarko je imao 76 ruku, dovoljno da se ustroji nova parlamentarna većina. Imao je, to sam znao, imao je ruke, neko je to srušio, iz kojih razloga ne znam, točno je bilo ruke. Da li je Božo radio, da li je Most radio za interese Milanovića SDP-a, to ne znam, vjerovatno. Bile su te ruke, moglo se to napraviti, zašto nije, to je enigma velika za sve u Saboru, pa i u HDZ-u. Zbog čega, ne mogu to reći, a znam da jeste bilo i to je se moglo odraditi jedno konformno, lijepo i mislim da bi to bilo i najbolje. Ja sam se prijavio za pojedinačnu raspravu u četvrtak gdje sam se htio obračunati sa svim onima koji su nas doveli do toga, do tog stanja. I ja sam čekao da zadnji nastupim, dakle posle Vilibora Sinčića, gdje mi je tada signalizirano, naravno, nemoj, pregovori su, imamo. Ja sam odustao od te rasprave da bih čekao da imamo 76. Mi smo do tog trenutka imali 76, kasnije više ne. I Stevo Culej i Ivica Mišić vidno su razočarani iskustvom koje su stekli u ovih 6 mjeseci kao zastupnici u Hrvatskom saboru. Veliki broj zastupnika, kažu, ne dolaze na posao, a uredno primaju plaću, i to kakvu. Većina građana Hrvatske o tome može samo sanjati. Među njima su i poljoprivrednici, također razočarani Oreškovićevom vladom. Predizborna kampanja već je krenula. Očekuju Slavonci novu najezdu političara u opustošenu i osiromašenu Slavoniju. No slavonski ratari nemaju vremena za slušanje lažnih obećanja. Pred njima je veliki posao žetve. Godina je bila relativno povoljna. Ipak ratari se upravo zbog oborina boje hoće li kvaliteta uroda biti na traženoj razini. Naveliko se priča i o mogućoj cijeni otkupa od samo 1,05 kune po kilogramu, na što poljoprivrednici dakako ne pristaju. Lipanj je pri kraju, što znači da se bliži žetva iz zlatnog zrna. Prvi ratari već su krenuli na njive skidati pšenicu i vidjeti koliko će im se njihov trud i rad ove godine isplatiti. Sudeći po žetvi kultura prethodnica, probleme bi mogle napraviti oborine. Žetva teče za sada dobro, imamo problema, velike oborine su učinile štetu, bile puno kiše i olujnog nevremena, pa je žito i ječam jednostavno pali su i bit će problema oko vršidbe, treba će ga pokupiti, a to će ići malo teže i bit će i gubitaka nekih. Jeli. Ali za sada, ako vrijeme ovako ostane, mislim da će se u roku sve skinite. Kad je o očekivanom prinosu riječ, sudeći po ječmu, pšenice bi moglo biti 7 tona po hektaru, no padaline će utjecati i na kvalitetu, što je posebno loša vijest otkad je prošle godine i u Hrvatsku uveden kodeks otkupa, po kojem se pšenica plaća po kvaliteti. Jer otkupljivači su rigorozni što se tiče kvalitete pšenice i svake godine se te kvalitete smanjuju, pogotovo zadnjih godina jer su velike oborine, kiše, ne može se uraditi na vrijeme zaštita i normalno da je kvaliteta pšenice nije na razini na kojoj bi trebala biti. Šuška se uz to da bi cijena otkupa mogla iznositi 1,05 kune. Slavonski ratari pak o cijeni niže od 1,20 kune ne žele razgovarati. Seljak je uvijek onaj koji zadnji sazna cijenu. Ječam su govorili da će biti između 95 lipa i 1 kunu, a pšenica mislim da nema smisla ispod 1,20 kune, to je čisti gubitak za poljoprivrednika.
Točne cijene ratari bi mogli saznati sljedeći tjedan, odnosno nakon sastanka poljoprivrednika i otkupljivača u Osijeku, kad će se saznati i točni uvjeti otkupa, ali ispitati jesu li glasine o cijeni od 1,05 kune istina. Inače, po podacima Državnog zavoda za statistiku, proizvodnja pšenice u Hrvatskoj prošle godine povećana za 17% na 758.638 tona. Pšenicom je bilo zasijano 10% manje površina ili 140.986 hektara, dok je prinos po hektaru porastao sa 4,2 tone 2014. godine na 5,4 tone. Kad je o prinosima riječ, iz Upravnog odjela za poljoprivredu, šumarstvo i ruralni razvoj Vukovarsko-srijemske županije su optimistični. Godina je, kažu, unatoč svemu bila povoljna za pšenicu, pa očekuju prinose bolje nego prošle godine. Dakako, rezultati ovise od poljoprivrednika do poljoprivrednika, no na razini županije prinosi bi možda mogli doći do rekorda, najavljuju iz resornog odjela. Do rekorda bi mogle doći i temperaturne vrijednosti. Toplinski val već nekoliko dana grije ravnicu. Temperatura se u termometru diže i do 35 celzijevih stupnjeva. Mnogi osvježenje traže u svome domu, parku, na banji ili pak bazenima. Liječnici iznova upozoravaju na hidraciju, štetnost sunca, mogućnost oboljevanja od melanoma te apeliraju građane na oprez kako bi hitna medicinska pomoć imala što manje intervencija, a građani unatoč ovakvim vremenskim uvjetima dobro zdravlje. Provjerili smo kako se Vinkovčani nose s prvim toplinskim valom. Kako kaže ona dobro poznata pjesma, ljeto nam se vratilo u grad. I bome je. Vratilo se na velika vrata, po dobrom starom običaju s temperaturnim šokom od 35 celzijevih stupnjeva. Ovih dana nigdje bez vode. Ma, ne može bolje biti. Radimo, šetamo, uživamo. A uživati se moglo među zelenim krošnjama Vinkovačkog parka, gdje su mnogi građani potražili osvježenje od gorućih temperatura koje već danima zagrijavaju gradski asfalt. Zdravlje većine građana teško podnosi ovaj pritisak. Teško dosta, još zbog buseva i još malo i bit ću kući. Mi se previše naglo, ali onda više tekućine i više hlada i to je ono standardno. Da? Užas, da. Pritisak je i oblačno i nevolja. Kako se čuvate? U hladovine. Hladovine i tako, hladno piće malo. Jedni ispod krošnje, drugi pak glavu čuvaju ispod suncobrana. Kava se ispija u pješačkoj zoni, ventilatori spašavaju stvar. A kad smo kod kave, liječnici kažu u ovakvim vremenskim uvjetima pite je u što manjim količinama. Kao i, ako baš nije nužno, od 10 do 17 sati ne izlazite iz kuće. U tom periodu bitno je ostati dobro hidriran, razmišljati jel, nekakvim elektrolitima, pa treba onako izbjegavati pijenje nekakvih gaziranih sokova, kava. Kako bi hitna medicinska pomoć imala što manja intervencija, liječnici šalju poseban apel na građane kroničnog zdravstvenog stanja. Posebno treba naglasiti da kronični pacijenti, srčani bolesnici, pacijenti koji boluju od tlaka, oni trebaju redovito uzimati svoju terapiju, posebno se izbjegavati izlaganje takvim temperaturama. U vrućim danima ono što posebno osvježava svakako je sladoled. Velika je potražnja za ovim desertom. Koji sladoled se najviše traži? Postoje li neki određeni ili dostavljeni? Tamna čokolada. A koja je čar tamne čokolade? Njena gorčina, ljudi to obožavaju. A kad zemlja gori, građani još više vole besplatno kupanje na jezeru Banja. Kupališna sezona je otvorena. Prvi kupači uživaju. Mali Vinkovčani kupaju se s posebnim guštom. I kako je jezero? Dobro. Jel se pazite? Da. Ne idete u duboko? Po, voda je odlična i odlična je, super. Tko nema more, ima banju, jel tako? Da, tako je. Svaki dan se dolaziš kupati? Po, sad ćemo svaki dan dolaziti. A na more hoćete ići? Pa, možda, vjerojatno da. Oni koji nemaju more, a niti novaca za otići na to isto more, u Vinkovcima imaju izbora. Ili banja, ili bazen. Zabava je i u jednom ili u drugom slučaju zajamčena. Ukoliko ćete osvježenje potražiti u dvoranskom plivalištu, pripremite nešto novčića. Cijena se kreće od 13 kuna za djecu do 15 kuna za odrasle za sat vremena, dnevne su 30 kuna, ulaznice u pitanske 60 kuna. Dvoransko plivalište radi svakim radnim danom od 8 do 22, subotom od 8 do 24 sata. Preplanula boja može se dobiti i u sred ravnice. Izbora ima, samo treba znati odabrati.
A ovih dana odabrati možete i posjet općini Rokovci i Andrijaševci. Naime, od 23. do 26. lipnja traju Bosutski dani. Sutra na Dan državnosti vrhunac je programa. U prijepodnevnim satima predviđeno je polaganje vijenaca kod memorijalnog križa u Rokovcima, te sveta misa za sve poginule i nestale branitelje. Nakon toga održat će se svečana sjednica vijeća. U večernjim satima, točnije u 20 sati, započinje kulturno-umjetnički program Kuda Slavko Janković i gostiju, a tijekom cijeloga dana odvijat će se niz popratnih sadržaja, od likovne radionice pa do natjecanja u kuhanju lovačkog čobanca. U 22 sata za sve ljubitelje tamburaške glazbe započinje koncert sastava Kristali. Dakako, iz općine naglašavaju, svi ste pozvani. A pozvani ste i dalje ostati uz naš program. Dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.